U ovim kutijama nalaze se potpisi građana koji su podržali inicijativu Narod odlučuje, a koji su danas predani Saboru. Pa mi očekujemo od države da u sljedećih dva tjedna prebroje sve potpise kao što smo ih i prebrojali i da do ljetnog, znači, prestanka rada Hrvatskog sabora oni pošalju pitanja ako je potrebno na ocjenu ustavnosti, tako da u zakonskom roku 40 dana Ustavni sud može donijeti ustavnost samih pitanja i da na jesen, u rujnu ili u listopadu možemo, znači, izaći na referendum. Za prvo referendumsko pitanje koje se odnosilo na promjenu izbornog sustava prikupljeno je 405.342 potpisa, dok je za drugo referendumsko pitanje koje se odnosi na sudjelovanje manjina u donošenju državnog proračuna te povjerenju vladi prikupljeno 407.469 potpisa. Ovdje se ne radi ni o kakvom udaru na nacionalne manjine. Građani Republike Hrvatske koji pripadaju nekoj nacionalnoj manjini su najbolje rekli što misle o svojim zastupnicima kada su na izbore 2016. godine u većem postotku od 80% izlazili i glasovali na općim listama, a ne na listama za manjinske zastupnike. Ukoliko se pitanja pošalju Ustavnom sudu na ocjenu ustavnosti, u inicijativi ne strahuju da bi ona mogla pasti na provjeri, budući da su na njima radili ustavni stručnjaci nekoliko mjeseci, poručuju iz inicijative. Očekujemo da Ustavni sud radi bez utjecaja politike, bez presuda politike, da radi samo u skladu, znači, kako je u Ustavu Republike Hrvatske. Naši ustavno-pravni stručnjaci su profesori, znači, ustavnog prava, oni su pomogli i kod sastavljanja pitanja i kod obrazloženja, tako da sve u skladu sa zakonom i sa Ustavom Republike. Volju naroda koji su svojim potpisima pokazali kako žele promjene podržavaju i neki političari. Evo, ovo je ova dokaz za hrvatski narod, kršćanski narod, da ovo nije sekularna država, nego kršćanska država, i da je to još budan patriotizam i da Hrvati nisu zombificirani od tog bivšeg sustava. Ima nade za hrvatski narod, ovo je dokaz. Jer mi živimo u svijetu gdje je važna percepcija, ne supstanca. A percepcija je da nam vode državu ovi bivši nasljednici ovoga krvavoga komunističkog krdovođe, a nije tako. Ovo je prava Hrvatska. Potpisom za referendum narod je pokazao svoje mišljenje. Ostaje vidjeti kako će se predstavnici hrvatskog zakonodavstva odnositi prema njemu.